Dobar dan svima. Izašao je ChatGPT 5.5 i donio nam nekoliko velikih novosti. Ostanite sa mnom do kraja videa i pokazat ću vam o čemu se radi. ChatGPT 5.5 donosi nam nekoliko novosti. Dvije su ključne. Prva je model 5.5 i to u obliku thinking modela. I druga stvar su nam agenti. Ajmo prvo pogledati ukratko šta je to novost vezano za sam odabir modela s kojim ćemo svakodnevno raditi tijekom promptanja. Ono što još možete zamijetiti je da odabir samog modela više nije gore lijevo, već se nalazi tu u samom dijelu gdje upisujemo promptove i odabrati možemo vrlo jednostavno. Odaberemo tako što ćemo kliknuti na Instant, Thinking ili Pro i konfigurirat ćemo na način da ili ćemo kliknuti kod Pro, Thinking i Pro desno na ovu ikonicu ili ćemo kliknuti dolje konfigurira i otvorit će nam se ovaj meni u kojem će nam on zapravo pokazati da za Instant koristi model 5.3 i može automatski prelaziti na Thinking model ako zaključi da ovo što pitanje ili prompt koje ste mu zadatak dali je prekompleksan. Kod Thinking i kod Pro odabira ono što možete još fine tweakati jest koliko će mu trebati vremena za razmišljanje, da li standardno ili produljeno. To su te novine vezane za 5.5 model, s time da ono što još možete napraviti je promijeniti i pojedini model izabrati neki stariji ukoliko vam je to potrebno, znači možete i to napraviti. Tako da imate opciju ili kliknete na najnovije i vrati vas na ovaj defaultnu postavku od verzije 5.5. Sad, druga zanimljivija i kompleksnija stvar koja je dodana ovdje su agenti. To je potpuno novi workspace agenti, potpuno nova, ajmo tako reći, usluga ili mogućnost, novi alat koji imamo na raspolaganju u samom ChatGPT-u. Svi oni koji su koristili Codex do sada znaju o čemu se radi, znaju kako izgledaju agenti, ali OpenAI je od ove iteracije 5.5 odlučio pružiti svim korisnicima koji su na onim višim platnim levelima da agente mogu imati odmah ovdje na dohvat ruke. Šta su agenti, kako rade, zapravo idemo najbolje odmah pogledati na primjeru. Kad kliknemo lijevo na agente, otvara nam se potpuno novi meni gdje imamo mogućnost pregledati predloške agenata koji su već predefinirani, mogu se izraditi ili možemo izraditi potpuno novog agenta po našem nahođenju, po našem workflowu, odnosno za ono što nam zapravo on treba. I onda kasnije imamo ovdje agente koje koristimo i možemo ih dijeliti sa svojim kolegama u svojem workspace-u, što je isto tako jako korisno. Idemo pogledati za početak predloške, da vidimo kako šta su nam oni iz OpenAI-a već ponudili. Ok, kad kliknem pregledaj predloške, otvori mi se ovaj novi meni gdje ja zapravo vidim, mogu odabrati u lijevom dijelu 10-15 predložaka koji su već predefinirani. Odmah kako na koji kliknem, tako će mi se otvoriti kratak opis tog predloška i s kojim konektorima, s kojim aplikacijama se može spojiti, koje on ima već neke predefinirane mogućnosti u startu. Tako da imamo ovog agenta za analizu podataka, za sales assistenta, pomoćnika znači za prodaju, za marketing, za izradu mjesečnih financijskih izvještaja, za upravljanje zadacima ili voditelja odgovora na zahtjeve za ponudom. Tako da to su sve neki od predefiniranih modela koje možemo koristiti u radu. Ja ću sada za početak kliknuti na jedan model koji je već ovdje imamo kao predložak i onda ćemo ga kreirati zajedno da vidimo kako to izgleda. Ajmo probati ovog pomoćnika za prodaju. Kliknuo sam na njega, kliknut ću upotrijebi predložak i ono što će mi se otvoriti je da će mi ChatGPT odmah tu ponuditi
da li ga želim spojiti sa određenim vanjskim znači aplikacijama, što je zapravo jako korisno jer na taj način on može iščitavati dokumentaciju, dokumente i može direktno raditi posao na način da ja ne moramo ništa ubacivati unutra, nego će on iščitavati. I ono što je jako bitno je da mogu uvijek za svaku od ovih aplikacija koje ću unijeti točno mogu konfigurirati koliko želim da ovlasti ima u radu, i mogu ograničiti ukoliko ne želim da baš može 100% upravljati sa tim aplikacijama koje su ovdje o njemu onda zadane. Ja ću za ovaj primjer dodat ću mu Google kalendar i sad ću ga spojiti na njega. Konfigurirao sam mu Google kalendar. Sada ću mu dodati za dokumente Google Drive isto tako. I zadnje što ću mu dodati jest da za poštu koristi Gmail. Evo ga, svo troje je povezano, znači i kalendar i Google Drive i Gmail i idemo kliknuti na stvori agenta. I evo ga, on je krenuo sa izradom samog agenta i sad će mu trebati neko vrijeme dok on to sve ne strukturira. Malo ćemo pričekati pa ćemo vidjeti kako zapravo izgleda finalni rezultat. I ovdje već možemo vidjeti kako izgleda sučelje dok se agent izrađuje. Imamo osnovne postavke, aplikacija, vještina i datoteka. Vidimo da on kako radi dodaje određene vještine koje smatra da su potrebne za ovog asistenta. Vještine možemo dodavati sami na način da ih ili downloadamo ili ih kreiramo samim promptom na način, evo pogledat ćete, doslovno možemo napisati i opisati što želimo da radi i da i on će napraviti, ili je možemo uploadati od nekog izvora prije. Isto je sa datotekama, možemo mu ubaciti unutra određene datoteke koje želimo da koristi u radu. I gore vidimo aplikacije koje ima spojene i možemo mu dodavati i dodatne aplikacije po potrebi. Ono što je još bitno za reći je da je odmah ovdje u ovoj uputi koju imamo možemo pročitati ono što je on zamislio kako će raditi, ajmo to tako reći. Znači uloga, opseg, kako će raditi, kako će upotrebljavati se alat, stil odgovora i pitanje za security, vezano za security, odnosno sigurnost. Ono što ovdje možemo odmah raditi, ako primijetimo da s nečim nismo zadovoljni, možemo odmah opisivati. Znači možemo doslovno odmah nešto dodavati i on će to implementirati u samo rješenju samog agenta. S lijeve strane vidimo način na koji radi. Znači vidimo trenutno da radi, da dodaje vještine i on će sada ovo vrtiti dok ne napravi ovaj prvotni model, odnosno agent, i onda ćemo vidjeti koje su nam tu mogućnosti na raspolaganju u smislu dodavanja, tvikanja i zapravo pokretanja da vidimo kako će raditi. Vidimo sada s lijeve strane da je on znači dodao vještine, dodao je jednu datoteku i da dalje uređuje upute kako bi agent bio što konkretniji, što bolji. I čekamo da napravi do kraja. Evo ga, vidimo da je odradio još jedan dio posla, dodao je vještine, updateao je način na koji će raditi. Sad nas pita s lijeve strane da mu ukratko da navedemo neke osnovne još informacije koje su mu potrebne da može završiti. Ono što možemo ovdje raditi jest mu napisati, znači odgovor s jedne strane, a s druge strane možemo mu dati i link na naš website ako imamo dovoljno kvalitetne informacije da on iščita i upotrijebi onda za ovo, a s treće strane možemo mu i dokument priložiti gdje ćemo mu to napisati iz kojeg će on iščitati kako i postaviti onda zadanu strukturu. Ovaj dio možete uvijek nadopuniti kasnije kao što je on rekao i zato ću ja sad staviti samo naziv
svojeg poduzeća, znači Portus, i čekamo da on dovrši postupak, proces i da možemo ovoga istestirati da vidimo kako sam kako radi. Evo ga, vidimo da sprema kontekst, dodaje i dorađuje same upute kako bi povezao sa Portusom. Naravno, rekao sam, tu možemo i kasnije dorađivati ili u trenutku mu dodavati još informacija. I ono što možete uvijek tijekom rada mu dole u textboxu upisivati još dodatne instrukcije, tako da ga možete i odmah tu update. I evo ga, naš agent, prodajni asistent, je pripremljen. Vidimo s lijeve strane summary onoga što je odradio i da nam je napisao da može doraditi još poslovni kontekst i sve što će biti potrebno. On odmah pripremi određene korake ili next steps koje nam ponudi da li želimo da ih napravimo. S time da to, naravno, tomu se uvijek možemo vratiti i kasnije. Sad, imamo još dvije stvari koje možemo pogledati. Vidimo da ovdje gore možemo ga spojiti i na Slack, što znači da možemo komunicirati na taj način sa svojim timom, ajmo to tako reći. I ovdje imamo opciju da možemo ga podijeliti s nekim, dodati raspored kada će raditi, što je zapravo jako bitno, i u ove početne upite možemo isto tako odmah ovdje doraditi kako bi bili brži u samom svakodnevnom radu. Ključna je bitna stvar agenta i zašto su ovi agenti toliko moćni je taj raspored. Znači vi doslovno njega možete pokretati kad god želite. I on radi u pozadini, radi neovisno o tome da li vam je kompjuter upaljen, da li vam je ChatGPT pokrenut na mobitelu ili ne. Agent je zadan u pozadini, odrađuje posao koji ste mu zadali onako kako ste mu zadali. Tako da to je recimo jedna izuzetno korisna stvar. U backgroundu odrađuje sav taj rudarski posao dok se vi bavite nečim drugim. Ajmo pogledati sada kako to izgleda u finišu. Kliknut možemo na izradi. Tu isto tako možemo ovaj isti raspored definirati i kad kliknemo na pregled dobijemo zapravo njegov izgled. Ovo će biti naš prodajni asistent i naš agent i sad ćete vidjeti zapravo na koji način ćemo s njim raditi. Ja ću izaći ispred pregleda, kliknut ću izradi i pravit ću zapravo ovog agenta. Agent je spreman za rad i idemo ga isprobati u ChatGPT-u. Kliknuo sam samo na njega i vidimo da se agent otvorio. S lijeve strane u izborniku vidimo svog agenta. Možemo s njim razgovarati, diktirati mu ili mu možemo zadati određenu naredbu ili prompt. I ono što je super je što u bilo kojem razgovoru kad razgovarate možete odmah uključiti agenta u taj razgovor. Tako da vam je to jako korisno za neke stvari kad ćete raditi. I ono što ste s njim napravili će vam ovdje biti u ovim aktivnostima ovdje ispod uvijek navedeno. I idemo napraviti jedan prompt da napravi jedan prodajni materijal. Zadao sam mu jedan prompt da napravi jedan prodajni materijal za one korisnike koji su se prijavili na Interreg Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, koji su dobili projekte i sad trebaju krenuti sa provedbom, i dao sam mu web na kojem on može i čitati više informacija o samome Interregu i idemo kliknuti Enter praktično da vidimo kako će on i što će napraviti. Sad će njemu trebati malo vremena da on isčita, pogleda sve i razmisli kolokvijalno o onome što će napraviti i da nam napravi sam materijal. Dok on radi, vi se slobodno možete posvetiti nekom drugom zadatku. On će vraćati se, čitati, stvarati skillove, dorađivati, tražiti po webu, sve ono što mu je potrebno da bi napravio što bolji zadatak, a vi do tad, možete otići raditi nešto sasvim drugačije. Agent je završio sa izradom one pagera, odnosno prodajnog materijala. Kliknemo na njega, otvorimo ga i zapravo možemo vidjeti krajnji rezultat koji uopće nije loš. Nije naravno idealan možda, ali nismo imali niti idealne, niti konkretne informacije dodatne u ovom trenutku, ali za početak je napravio nešto jako korisno i nešto što se može definitivno iskoristiti u buduće. I ono što vam sam agent kasnije kaže, može napraviti kraću verziju,
može napraviti prezentaciju ili bilo šta drugo temelju ovog materijala koje je do sada odradio. Tako da vidimo da već samo ovakav jedan jednostavnim primjerom sam agent ima veliki potencijal. Ono što je bitno za znati je da ćete agente vjerojatno dorađivati tijekom rada, to znači pokušaj pogreška u nekoliko iteracija. Dok ne budete zadovoljni, naravno unapređivat ćete se kako će se nekakav i vaš workflow mijenjati tijekom korištenja, što je zapravo jako normalno i na taj način će zapravo on biti i bolji. Došli smo do kraja videa, toliko o agentima za danas. U sljedećem videu napravit ćemo jednog agenta iz nule, samo sa promptom, pa ćete vidjeti kako se tu ChatGPT ponaša i kako se ponašaju agenti. A ako vam trebaju stručne konzultacije ili edukacije o načinu korištenja AI-a u poslovanju, slobodno se javite na kontakte dole u informacijama, vrlo rado ću vam pomoći. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!